Želim jasno izraziti podršku komisiji koja je izašla sa konkretnim predlozima i zajedno sa vijećem definitivno sam uvjeren da napokon stojimo pred ozbiljnim rješenjem i nadamo se svi zajednički u naš zajednički uspjeh. Ono što želim ovdje posebno naglasiti, jer čujem stalno te teze, da nam treba australski model. Dame i gospodo, mi smo Europa, a ne Australija. Prema tome nama treba europski model, kreiran zajedno sa zemljama članicama na način na koji je ovdje predstavljen. Zaista sam uvjeren da trebamo djelovati i u zemljama odakle dolaze migranti, da trebamo djelovati u smislu uzroka ove nesreće koja se dešava na Mediteranu, a nažalost i na istočnim granicama Europske unije. Zato mislim da trebamo pružiti ruku svakome ko ima potrebe za našom rukom, ali da naravno trebamo biti i vrlo oprezni prema onima koji žele zloupotrijebiti našu ruku.